Poštovani gledatelji, ja sam Duško Vukobratović, a vi gledate Zapadni dnevnik. Evo što izdvajamo. Započinje projekt izgradnje širokopojasne internetske mreže u Zaprešiću i okolici. U Vršilnici održana projekcija filma Vukovarske stope zagrebačkih dragovoljaca. Brdovečki vijećnik Stjepan Esih traži povišenje komunalne naknade za kemijsku industriju. U Svetom Ivanu Zelini po 42. put dječji kajkavski pjesnici recitirali izabrane pjesme. U Zaprešićkoj Vršilnici održana je prezentacija projekta izgradnje infrastrukture za širokopojasni internet. Optički kabel će donijeti nove mogućnosti kako građanstvu, tako i razvoju gospodarstva. Brzina od 100 megabita više ne bi trebala biti nedostižna većini građana na području Zaprešićkog kraja, a o čemu zaprešićki gradonačelnik Željko Turk kao partner u projektu kaže. Prije svega jasno izražava zadovoljstvo što je dakle izgradnja nove širokopojasne mreže, projekat vrijedan za Zaprešić, naše okolne općine preko 64 milijuna kuna zapravo ušao u fazu operativnosti izvršenja. Duge su bile pripreme od 2015. do 2016. godine, ali evo vjerujemo da ćemo ove i sljedeće 2023. godine taj projekat i završiti. Jasno je evo, svima nama da razvoj brzog interneta te kvalitetan pristup i kvaliteta mreže jedan od bitnijih segmenata našeg života, kako od nas privatno, tako javne uprave, a jasno i za razvoj gospodarstva. Predsjednik gradskog vijeća Matija Teor također nije krio zadovoljstvo početkom realizacije ovog projekta koji će dati građanima novu kvalitetu života. Imamo prezentaciju ovog jednog stvarno projekta 21. stoljeća, prezentaciju izgradnje širokopojasnog interneta, odnosno infrastrukture koja je preduvjet za izgradnju odnosno korištenje usluge širokopojasnog interneta. Izgradnja optičke mreže za grad Zaprešić, ali i za ovaj cijeli zaprešićki kraj sa svim ovim uključenim općinama predstavlja zapravo jedan iskorak u moderno doba, iskorak u smjeru koji je svima nama potreban za daljnji razvoj gospodarstva. Projektom je obuhvaćen grad Zaprešić, ali i susjedne općine, a u aktivnostima oko realizacije projekta bio je aktivan i brdovečki načelnik Alen Prelec. Bili smo na početku upravo te priče koja traje već jako, jako dugo godine, ja bih rekao od početka 2015. godine kad smo evo sa HT-om razgovarali, jasno u županiji dali inicijative. Znači to je jedan projekat koji je stvarno, evo sad je ovo sedma godina bih rekao, to je znak da u stvari nijedan projekat koji je vezan uz europske fondove ili je naslonjen za neku drugi izvor financiranja ne može biti preko noći. To je dokaz da smo radili jednu dugoročnu politiku, strategiju, razvijali općinu i ovo područje, ja bih rekao i općine Brdovec je dio ove aglomeracije i da evo sa dobrim promišljanjem, sa dobrim planiranjem u stvari možemo realizirati puno projekata. Milan Meden, direktor sektora za implementaciju i operaciju pristupne mreži Hrvatskog telekoma je kazao. Pa Hrvatski telekom je predvodnik u digitalizaciji hrvatskog društva i zasigurno je najveći privatni ulagač u digitalizaciju putem širokopojasnog interneta, fiksnog i mobilnog dijela sa ukupnim investicijama u oko 1,5 milijardi godišnje. Te investicije su uglavnom privatnog karaktera, ali evo kao što vidite ovdje na području Zaprešića, krenuli smo sa partnerstvom ulaganje putem EU fondova, gdje ukupno u Republici Hrvatskoj u 13 projekata ulažemo oko 820 milijuna kuna ukupno, gdje je oko 497 milijuna privatnog kapitala na ukupno 150 tisuća adresa. Zapravo misija Hrvatskog telekoma je da kroz povezivanje u hrvatskom društvu osigurava u svakom slučaju kvalitetni život hrvatskim građanima, ali i kroz gospodarsko ulaganje biti će značajni učinak kroz otvaranje novih radnih mjesta i kroz otvaranje novih kompanija i zasigurno kroz pružanje nove vrste usluga u privatnom i javnom sektoru. Zaprešićani su u Vršilnici imali i priliku pogledati projekciju filma Vukovarske stope zagrebačkih dragovoljaca. Projekcija je održana u sklopu festivala domoljubnog filma Gordan Lederer. Nakon 4 godine festival domoljubnog filma Gordan Lederer vratio se u Zaprešić projekcijom filma posvećenog braniteljima Vukovara sa zagrebačkog područja. Inače je festival potekao iz udruge dragovoljaca grada Zaprešića
I mogu vam reći da evo, konačno smo presretni da smo opet u našem gradu, bili ona korona pa smo tu malo isto štekali, nismo mogli ništa. A posebno mi je drago što smo došli sa ovim filmom u ovo vrijeme, a to je znači Vukovarske stope zagrebačkih dragovoljaca i neki naši članovi naših udruge, se isto tako i vukovarski branitelji. Pa lijepo je da udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata već po tradiciji organizira taj festival filma posvećen Gordanu Ledereru, novinaru koji je obilježio, bih rekao, Vukovarsku bitku. I potiče nas upravo ono što slijedi 18. studenoga, dan sjećanja na Vukovar i na sve žrtve Domovinskog rata. To je vrlo važno s aspekta i generalno odgoja i obrazovanja mladih u našem gradu. Spomen na vrijeme, rekao bih, stvaranje Hrvatske države i na sve one koji su dali život za našu domovinu. Film Vukovarske stope zagrebačkih branitelja producirala je udruga Zagrebački dragovoljci branitelji Vukovara. Autorica i scenaristica je predsjednica udruge Zorica Gregurić, a redateljica je bila također braniteljica Gordana Pintarić. Dakle, ovo je na jedan način doista 100% braniteljski film, jer su i producenti, redatelji, scenaristi, branitelji, ponosni smo na to, kao i sudionici u samom filmu. Sudionici su zagrebački dragovoljci, branitelji Vukovara, koji su se u 9. mjesecu dragovoljno odlučili otići iz sigurnosti Zagreba u neizvjesnost Vukovara, u kojem je tad već doista bjesnio pravi rat, pravo krvoproliće. Iako nismo imali u potpunosti informaciju što se zapravo događa u Vukovaru, vrlo brzo po ulasku u sam Vukovar smo shvatili da smo ušli doista u jednu veliku klaonicu. Dakle, svakom normalnom bi palo na pamet kad vidi da je Vukovar u okruženju, da se u Vukovar ne može ući, dakle ne može se ni izaći, bi se okrenuo i vratio natrag u sigurnost svog doma. Međutim, nitko od dragovoljaca, od zagrebačkih dragovoljaca to nije učinio. Dakle, svi smo čekali pogodan trenutak i kada je bilo najmanje pucnjave, kada smo bili najmanje izloženi agresorskim granatama, ušli smo u Vukovar i ostali do kraja. Evo, to je nakve 31 godine, još uvijek nas emocije peglaju. Sve nas učesnike te bitke, mi smo svi tu unutra još uvijek i nama svaki taj, recimo, prikazivanje filma, sve to uvijek donosi nove emocije i uvijek smo mi tu po nekakvim, što bi ste rekli, presijom nama. Kogod nešto misli, upravo radi ovakvih stvari rat ne prestaje, ali mi s time, mi to ne gledamo na način, što bi rekli, nešto lošega, nego upravo sjećajući se na sve one poginule hrabre branitelje, zbog toga nam je ta emocija još jača. Zorica Gregurić je istaknula da iako u udruzi imaju sve više umirovljenika, oni ne miruju i dalje rade na očuvanju vrijednosti Domovinskog rata, te neposredno iz svoje perspektive svjedoče istinu o bitci za Vukovar. U jeku gospodarske krize i povećanog pritiska na proračune jedinica lokalne samouprave, općine i gradovi intenzivno analiziraju gdje bi i kako mogli povećati prihode proračuna kako bi mogli držati lokalne proračune financijski stabilnim. Provjerili smo kako u Brdovcu razmišljaju o ovoj temi. U Brdovcu je na posljednjoj sjednici općinskog vijeća postavljeno pitanje o visini komunalne naknade za poslovne subjekte koji posluju na području općine. Ja smo zadnji puta povisili njima komunalnu naknadu i koji postotak iznosi ta komunalna naknada. Ja ću gospodina Esina malo morati podsjetiti da o takvim stvarima smo već razgovarali dok je možda bio potpredsjednik i taj. Dobili ste odgovor i morat ću vas podsjetiti. Da Pliva, Pfizer i La Safra plaćaju negdje otprilike 1 milijun i nešto komunalne naknade. Da smo mi u zadnjih dosta godina dobili komunalnog doprinosa, sad ću iz glave reći, prva investicija koja je velika bila od 100 milijuna Plive, bilo je 3 milijuna negdje komunalnog doprinosa. Ovaj sad doprinos, komunalni doprinos negdje oko 1 milijun, nije puno više ovaj Pfizera, isto investicija od 100 milijuna, što nisu zanemarivi iznosi. Ova Pliva i Pfizer imaju stvarno planove razvijati ovdje ovu našu lokaciju, a ne zato što ih gulimo sa komunalnom naknadom i komunalnim doprinosom, nego zato što imamo korektne cijene. Pitanje je postavio vijećnik nezavisne liste Stjepan Kožić, Stjepan Esih, koji je obrazložio svoj stav. Sadašnja situacija iziskuje dodatni napor jedinice lokalne
vlasti da još više pronađe mogućnosti kako pomoći ugroženima. To je moja poanta bila, vjerojatno načelnik me nije razumio. Ja predlažem godinama predlažem dvije stvari za koje se zalažem, a birači koji su me birali me potiču na takva razmišljanja i taj način ophođenja. A to su, jedna stvar je komunalna naknada kemijskoj industriji. Od 2009. inzistiram na tome da se povisi komunalna naknada. I kod tog povišenja nisam nikada govorio da to mora biti drastično povišenje. Ali doista, i sada kad je sve poskupilo, da mi ne možemo povisiti 10% kemijskoj industriji komunalnu naknadu, to je laž. I s time se ne slažem. Pitali smo vijećnika Esiha zašto to nije učinjeno dok je bio predsjednik općinskog vijeća i dio većine u općinskom vijeću općine Brdovec. Nismo stavili zato jer je bila takva klima i odnos naših snaga u tom momentu. Bili smo nova vlast, dakle preuzeli smo od HDZ-a vlast i tada nije bilo razumno istog momenta u to krenuti. Međutim, s vremenom kada smo saznali parametre, kada smo vidjeli kako u nekim drugim jedinicama lokalne samouprave se određuje komunalna naknada, trebalo je krenuti s time. Kontinuirano propitkivanje vijećnika Esiha o poslovanju općine Brdovec pridonijelo je zahlađenju odnosa bivših partnera koji su činili većinu u općinskom vijeću u dva mandata. Ja se uvijek držim svojih principa. Želim živjeti na ovom području gdje živim, želim živjeti dobro, ugodno, zdravo i korisno i meni i mojim sugrađanima. I borim se uvijek za interese malog čovjeka. Možda to nekome smeta, pa evo, u tome ima možda istina. Načelnik općine Brdovec Alen Prelic je kazao kako je točno da rashodi, odnosno troškovi poslovanja rastu, ali ne i prihodi. Nama se po svim troškovima penju, od energenata, od velim produženog boravka, od smještaja djece u vrtiće, od prehrane, od svega nam se penje, a prihodi ne prate rashode. Svakako da stoji teza načelnika Preleca da na području općine Brdovec ne bi trebali stvarati antipoduzetničku klimu. Pa gledajte, opravdano je traženje nekih vijećnika, ja bih rekao stav je možda i svih vijećnika, i moj, da bi trebali imati veći prihod komunalne naknade, pogotovo za ove veće subjekte koji su kod nas i koji su u ekspanziji. Ali tu moramo biti oprezni, nemojmo biti lihvari, nemojmo tražiti nešto što bi možda otjeralo investitore sa ovog područja. Znamo da su velike investicije u budućnosti kod nas planirane i sad su u realizaciji. I ne možemo govoriti to, ne znam, milionima povećavanja komunalne naknade. Budimo oprezni, prije svega i zbog naših domaćih poduzetnika koji ne želimo otežavati situaciju. Znamo da je ovako teško, ne želimo postati općina antipoduzetničke klime. Ali evo, probat ćemo naći tu mjeru da vidimo da ne budemo niti preskupi, niti prejeftino od drugih i napraviti jednu dobru analizu i u konačnici preko općinskog vijeća donijeti odluku. U Svetom Ivanu Zelini održana je 42. po redu smotra dječjeg kajkavskog pjesništva Dragutin Domjanić. Ove godine prijavljeno je ukupno 345 radova i 62 škole s cijelog kajkavskog govornog područja. Nakon dvije godine u kojima ju je korona omela, ali ne i zaustavila, u punom sjaju vratila se smotra dječjeg kajkavskog pjesništva Dragutin Domjanić u Svetom Ivanu Zelini. Prije svega sam sretan da nastavljamo dalje tradiciju. Evo, 42. put za redom mali kaj u Zelini. Naravno, korona je bila malo teža pa je sve bilo online, ali evo, ponovo je puna dvorana, puno novih mladih pjesnika. Kaj je tu da se održi naša domaća riječ, evo, veseli me da nastavljamo dalje kao i prije. Veselite li se čuti danas izvedbe mališana? Apsolutno, uvijek je puno ljepše čuti izvorne govornike i zapravo djecu nego glumce koji uvijek imaju nekakav jedinstveni stil. Ovo je baš onaj pravi izvorni kajkavski jezik. Ove godine prijavila se 62 osnovne škole sa 345 novih pjesama, znači područje koje pokriva
kajkavski jezik je od Podravine, Zagorja, Prigorja, dijela Zagorja, središnje Hrvatske pa sve do Gorskog kotara. Stručni ocjenjivački sud već u standardnom sastavu, predsjednik žirija je dr. Znanosti Ivo Kalinski, doktorica znanosti Božica Pažur i Štefica Kaminarić-Filipović, doktorica medicine, ali ona je već naša nagrađivana pjesnikinja, znači to je stručni ocjenjivački sud koji je već godinama standardan. Ove godine smo kao i svake godine do sad objavili zbirku pjesama, od kojih ćemo danas čuti 26 u javnom izvođenju. Iako su sve pjesme na kajkavskom jeziku, kroz ovu smotru moglo se čuti svo bogatstvo i sve razlike koje se pojavljuju ovisno o podneblju, otkud dolaze mali pjesnici. Kaj se spominaš s nekim? Kaj televiziju glediš? Kaj je naš ovdje domaći jezik, znači kajkavsko prigorje od uvijek se razlikovalo od svih drugih kajkavskih regija, ali svaka regija koja ima kajkavsko narječje zapravo ima neke svoje specifičnosti. Upravo se te specifičnosti najbolje vidi na ovom recitalu, jer recimo kajkavski koji nam dolazi iz središnjeg dijela Istre sasvim je različit od ovog našeg domaćeg. E sad naravno, u školama je službeni jezik, odnosno službeno narječje štokavsko, ali teško je to izbjeći u svakodnevnom govoru. Naša sela su još uvijek vrlo autohtona i domaća reč svugdje se vrlo rado čuje. Među brojnim nagradama koje se dodjeljuju, na svakoj smotri održi se i likovni natječaj, a pobjednički crtež nađe se na naslovnici zbornika svih radova. Svaku smotru prati i izložba dječjih radova, znači nakon kad se izaberu svi radovi i kad se odredi kako će se zvati zbirka smotre, šalje se informacija svim školama i onda oni šalju svoje radove, pa tako je i ove godine izabran dječji rad koji krasi našu naslovnicu. Otkud je, ko je pobjednik, čiji je rad izabran? Pa ove godine je to iz Donje Zeline, učenica iz Donje Zeline. Evo svake godine od drugdje, do sad još nismo imali s ovih naših područja, ali evo, ove godine je bila Donjozelinska škola najuspješnija što se tiče likovnih rješenja. Po uzoru na Krapinski festival kajkavskih popevki, u Zelini se kajkavština čuva kroz pjesništvo, te se uz dječju smotru održava i recital suvremenog kajkavskog pjesništva, koji je centralno događanje festivala Kaj v Zelini. Pošto smo mi kajkavsko govorno područje, prije 42 godine je pojavila se ideja da bi zapravo trebalo upriličiti jedan festival. Kao što je to bio kajkavski festival kajkavskih pjesama u Krapini, ovo je jedan drugi vid kajkavskog izražavanja, znači pjesništvo, i zapravo se počelo sa organizacijom recitala. Osim malog kaja, to je veliki kaj, znači recital suvremenog kajkavskog pjesništva, tako da na jednom mjestu objedinjujemo i mlade i starije, naravno ne u istom terminu, ali upravo imamo slučaja da pojedinci koji su kao djeca sudjelovali ovdje na recitalu, da danas, odnosno sudjeluju i na takozvanom velikom kaju u Zelini. Drago mi je ponovo vidjeti našu prepunu dvoranu. Lani je to bilo u nešto smanjenom obliku. Lani su zvana samo djeca čiji su radovi bili u izvođenju, a dok je to pretprošle godine, nažalost, bilo samo putem linka, bez jednog posjetitelja, bez jedne osobe u publici. Tako da, evo, veseli me ovaj metež, ova gužva i prepuna dvorana na ovoj 42. smotri dječje kajkavskog pjesništva. Evo, na samom završetku ove smotri mi proglašavamo novi natječaj otvoren za iduću godinu, za 43. smotru. Kako se u zelinskim školama, tako i u većini drugih kajkavskog govornog područja potiče izražavanje na kajkavštini, ne treba sumnjati da će i iduće godine pristići ogroman broj radova malih kajkavaca. I sliku narisati, i matematiku napisati, i pesmicu zmisliti. U maloj dvorani Galerije Prica u Samoboru otvorena je izložba Andreje Cihlar pod nazivom Sinkroniciteti. Pojam sinkroniciteta Carl Gustav Jung opisao je kao vremenski podudarne pojave uzročnih događaja s kojima je nastojao objasniti istovremenost dvaju povezanih događaja.
Mlada akademska umjetnica Andrea Cihlar, koja je diplomirala i kiparstvo i slikarstvo, predstavila se samoborskoj publici svojim recentnim ciklusom Sinkroniciteti. Naime, Andrea je kroz ciklus objekata, odnosno skulptura u metalu i crteže u laviranom tušu pokušala objasniti Jungov pojam sinkroniciteta. Polazeći od filozofije egzistencijalizma, da je svaki pojedinac zapravo jedinstven i nezamjenjiv, tako je ona različite karaktere, stanje i emocije pojedinaca interpretirala kroz metalne skulpture, a potom u samim crtežima, zapravo slikajući sjene tih objekata, pokušala je ostvariti taj pojam sinkroniciteta. Ja mislim da je uspjela i da je zapravo uzela si veliki poduhvat, jednu vrlo kompleksnu i slojevitu temu, pojam koji dan dana zapravo različiti filozofi i fizičari i teoretičari pokušavaju precizno definirati. Ona je to prenijela u svoj medij, umjetnički medij, i zapravo dala jedan drugačiji pogled na filozofski pojam. Pa radi se o sinkronicitetima, o podudarnim događajima gdje se na nekoj granici nalaze stvari možda iz nekog dubljeg univerzuma u fizičkom svijetu i stapaju se i dodiruju se u nekoj točci koja se onda nama samim ima nekog smisla, recimo. I to sam željela prikazati, znači, kroz skulpture i kasnije kroz crteže, gdje, znači, svaka određena skulptura ima svoju priču, individualna je, i ima svoje sinkronicitete koji su jedinstveni za tu osobu. Skulpture su napravljene od metala, materijala kojeg se mnogi umjetnici teško usuđuju uzeti u ruke, što zbog teškog oblikovanja, što zbog nedostatka prostora. Pa rekla bih samo da, kako pratim suvremenu scenu jer djelujem kao nezavisna kustosica, da je Andrea zaista specifična po tome da radi u metalu. Ona je završila školu za primijenjenu umjetnost baš za dizajn metala. Danas kada pogledamo suvremene umjetnike, rijetko se izražavaju u tom mediju, ako naravno izuzmemo javne skulpture, ali u maloj plastici ili intimnim formatima, to je zaista specifično, pa bi pozvala sve posjetitelje da dođu i pogledaju ovu jedinstvenu izložbu. Zašto se bježi od metala? Pa metal je dosta izazovan, zahtjevan, znači trebate imati pojedino oruđe za oblikovanje metala, radni prostor umjetnika danas u Hrvatskoj je veliki izazov za sve vrste izričaja, a kamoli onda za neke koje se ovako specifično mediju bave. U primijenjenoj se rađaju stvarno dobri umjetnici, ali stvar je u tome da je malo nezahvalna struka s obzirom da treba prostor, treba materijal koji se teško, recimo, pronađe, sve su to neki malo je teže sad zavratiti se tome nakon primjenjene. Nema niko ko će nam sad baš pokazati, nek se moraš snaći sam, a to je opet malo teže, zahtjeva vrijeme, odricanja, tako da evo, ja se vraćam isto s vremena na vrijeme kad imam mogućnost za to. A kada nemam, onda radim slikarstvo i ostale stvari s kojima se isto prezentiram. Kiparstvo ili slikarstvo, koja je veća ljubav? Živim za kiparstvo. Odnosno metal, da. Svi zainteresirani izložbu Sinkroniciteti, koja je izložena u maloj dvorani Galerije Prica, mogu pogledati do 27. studenog. Jučer je odigran muški odbojkaški turnir za 7. i 8. razrede u organizaciji Školskog športskog saveza Zaprešićki kraj. Odazvalo se svih 11 škola s ovog područja, što pokazuje da postoji zainteresirano za mušku odbojku. Turnir u odbojci Zaprešićkog kraja za 7. i 8. razrede, s kojeg se pobjednik plasira na županijsko natjecanje, ove godine imao je odličan odaziv. Danas su nam se odazvale sve škole, odnosno imamo prisutno 11 ekipa. Imamo jedan prekrasan turnir koji, evo, igra se od jutra od 8 sati. Jako smo zadovoljni s odazivom i sretni smo da je ovoliko djece se uključilo u današnji turnir. Danas općenito djeca imaju potrebu za dodatnim nekakvim aktivnostima i u ovom obliku kroz školski šport mi ih uspijemo u školama izanimirati i zainteresirati, što je svakako pozitivno za njih i kasnije u životu moći će kad god požele igrati negdje odbojku na pjesmu, što će opet utjecati u dobrom smislu na njihovo zdravlje. A mi kao profesori smo sretni, ta natjecanja su iz godine u godinu sve masovnije, evo svih 11 škola Zaprešićkog kraja se odazvalo.
uživaju. Evo ovdje možete vidjeti, ovo je sve produkt školskog sporta, nema klupske djece i evo ga, ne bih došao toliko da im je lijepo. Kada vidimo ovako velik broj malih odbojkaša, postavlja se pitanje je li u Zaprešiću vrijeme i za muški odbojkaški klub, pored tako uspješnog ženskog. Ovdje se igra onako školski nivo odbojke, znači razina kvalitete koliko profesori tjelesnog su obučeni i da djecu ovoga obuče. Znači, ali ono što je evo meni kao odbojkaškom djelatniku jako žao ovoga, da nemam sad priliku svu tu djecu skupiti ovoga, i povesti ih, jer ja mislim da za 6-7 godina rada s njima bi imali ne samo u ženskoj odbojci nego i muškoj odbojci prvoligaš. Nebo nije striktno ženski klub nego i muški, i par godina već smo radili s dečkama, jedino smo imali problema sa sustavom natjecanja da ih uključimo, tako da trebalo bi raditi s dečkima svakako, jer evo oni su oduševljeni, oni u školi jedva čekaju da odigraju s curama, jer ljepota te odbojke je što nema kontakta i onda curi i dečki mogu igrati zajedno. Tako da oni meni na tjelesnom i na školskom ovoga klubu najviše vole kada ih skupim zajedno, kad mogu igrati curi i dečki zajedno. Prošle godine ekipa osnovne škole Antuna Augustinčića osvojila je županijsko natjecanje te završila peta na državnom, što je najbolji rezultat jedne škole iz Zaprešićkog kraja u muškoj odbojci. Znači, imali smo super generaciju i ova generacija je na tragu, samo evo koliko mi profesori tjelesnog stignemo, jer imamo sve sportove koje moramo raditi. Nažalost, ne stignem samo raditi mušku odbojku, inače da stignem ovo bi bila razina državnih visokih rezultata. Tako da vjerujem da ćemo ove godine, ako prođemo ovdje, visoko i u županiji. Osnovna škola Antuna Augustinčića obranila je naslov pobjednika, te će ponovno predstavljati Zaprešićki kraj na županijskom, a tko zna, možda ponovno i na državnom natjecanju. Druga je završila osnovna škola Ljudevita Gaja, dok su treći bili osnovnoškolci iz Jakovlja. Sutra se na području grada Zagreba, Krapinsko-Zagorske i Zagrebačke županije očekuje umjereno i pretežno oblačno, povremeno s kišom. Najniža temperatura zraka bit će od 7 do 12 stupnjeva, a najviša dnevna kretat će se oko 17 stupnjeva Celzijevih. Pripremite kišobrane. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Do sljedećeg puta pratite nas i na društvenim mrežama te na YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Lijep pozdrav!